Neku usklikne sad nebesko mnoštvo anđela, neku uskliknu službenici Boži, ispovjede tolikog kralja, neka jekne trublja spasenja. Nek se raduje i zemlja, tolikim obasjana bljeskom i rasvjetljena sjajem vječnoga kralja. Neka osjeti da je nestalo po čitavome svijetu mraka. Nek se veseli majka crkva, sjajna stolikoga svjetla, i od gromkog klicanja naroda, nekova odjekne dvorana. Gospodin s vama, i s duhom tvojim, gore srca imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu, dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, nevidljivoga Boga Oca svemoguće i Sina njegovog jedinorođenoga, Gospodina našega Isusa Krista, svim zanosom srca i duše, iz svega glasa veličati. On je za nas vječnome Otcu Adamov duh platio i zadužnicu naših grijeha dokinuo svojom krvlju. Ovo su naime vazmeni blagdani, kada se onaj pravi jaganjac kolje, čijom se krvlju posvećuju pragovi vjernika. Ovo je noć, kad si nekoć naše oce, sinove Izraelove, izveo iz Egipta i kroz more crveno po suhu proveo. Ovo je dakle noć, kad je svjetlo ognjenoga stupa raspršilo tamu grijeha. Ova noć i danas Kristove vjerne po svem svijetu oslobađa od bijede grijeha i opačina svijeta, vraća milosti i pridružuje svetima. Ovo je noć, kad je Krist raskinuo okove smrti i kao pobjednik od mrtvih ustao. O divne li pažnje Božje prema nama, o nesvatljive li ljubavi i očeve,
Daroba odkúpiš syna si predal. Zaista potrebná Adamova grieha, što ga smrt Kristova uništi. Sretne li krivice, koja je zavrijedila takvog i tolikog otkupitelja. Ova uskrsna sveta noć ništi grijehe, pere krivice i nevinost vraća palima, a radost tužnima. I zato u milosnoj ovoj noći primi, sveti Oče, našu večernju žrtvu hvale, od pčelinjeg rada noćasti crkva, po rukama službenika, kao blagdanski poklon, prinosi ovu svijeću. Molimo te, dakle, Gospodine, da ova svijeća, posvećena na čast Tvoga imena, neoslabljena ostane, da razgoni tamo ove noći. I primljena na ugodan miris, svjetlilima nebeskim neka se pridruži. Plamen ovaj, jutarnja zatekla danica, danica koja ne zna zalaza, a to je Kristus krsnuli, povratnik od mrtvih, koji svijetli svakome čovjeku, te živi i kraljuje u vijeke vijeka.